Kakve kontaktne leće postoje i koje odabrati? Postoje tvrde kontaktne leće, polutvrde i mekane kontaktne leće. Razlika između tvrdih i polutvrdih je u tome što tvrde ne propuštaju kisik, a polutvrde propuštaju kisik. Iz tog razloga su u današnje vrijeme tvrde kontaktne leće u potpunosti zamijenjene polutvrdim kontaktnim lećama. Mekane kontaktne leće možemo podijeliti na dvije osnove. Silikon hidrogelne kontaktne leće novije generacije i hidrogelne kontaktne leće starije generacije. Kontaktne leće također možemo podijeliti prema vremenskom periodu nošenja. Tako imamo dnevne kontaktne leće, znači to je leće za jednokratnu uporabu, ujutro ju stavimo, na večer ju bacimo. Imamo mjesečne kontaktne leće, znači jedna leća traje 30 dana, bez obzira nosili mi nju jednom, dva put ili 30 dana, moramo ju baciti. Imamo dvotjedne kontaktne leće, tromjesečne kontaktne leće, godišnje kontaktne leće, znači jednu leću nosimo godinu dana. Također imamo i kozmetičke kontaktne leće, znači koje nam privremeno promijene boju oka. Njih inače koriste mladi, na primjer, za noć vještica ili, na primjer, za novu godinu.